Evo, Đakovački vezovi počeli su već 6.6. po 48. puta. Možemo reći što dokazuje i nagrada koju smo dobili za najbolju kulturnu manifestaciju u Republici Hrvatskoj, da žive Hrvatsku, da svake godine manifestacija da raste kvalitetom, da raste brojem sudionika i samim sadržajem programa. Kada su startali vezovi? Vezovi su počeli 6.6. i programom u Kuševcu, selom u Ena Brdašcu, a završavaju 6.7. naravno poznatim programom u Strossmayerovom Perivoju, Slavonijo zemljo plemenita, koji svake godine okupi sve više i više posjetitelja, sve više i više natjecatelja, sve više zainteresiranih da bi došli nastupiti, da bi došli pogledati taj izbor, tako da sam Strossmayer Perivo je zaštićeni spomenik parkovne arhitekture i to je jedno bogatstvo koje imamo ovdje u gradu Đakovu za održavanje upravo ovakvog programa, uz naravno svečano otvorenje Đakovačkih vezova 4.7. na Strossmayerovom trgu. Ne postoji, vjerujem, bolja scenska slika naravno lokal patriota u Hrvatskoj, čak ja bih rekla i šire, za same, znači, najbitnije događaje 48. Đakovačkih vezova, svečano otvaranje, naravno svečana povorka i zatvaranje Đakovačkih vezova. Imamo 80 prijavljenih skupina. Mislim da je ove godine to najveći broj ikad prijavljenih i biti će oko 5000 sudionika samog folklornog programa. Naravno, uvijek su atraktivne grupe iz inozemstva. Tu možemo istaknuti dvije grupe, moram naglasiti, to su Ukrajinci iz Kanade. Da ne bi bilo zabune da su Ukrajinci iz Ukrajine, ne, to je nacionalna manjina Ukrajinaca koji žive u Kanadi. Zatim imamo sudionike iz Austrije, Njemačke, imamo gradišćanske Hrvate, imamo sudionike iz Slovačke, tako da će ove godine biti, što se tiče stranih skupina, vrlo atraktivno, ali i moramo istaknuti naše domaće snage, kako Đakova, Đakovština, Slavonije i Baranje, tako i cijele Republike Hrvatske, jer u biti sve grupe koje dolaze, 80% grupa dolaze preporukom svojih županijskih smotri ili najvažnijih smotri u svojim županijama. Tako da zaista, što bi rekli, krema kreme dolazi na folklorni program u Mislim Đakovo, da na je to... Đakovačke vezove. Da. Povorka kreće u 8.30 sa početka ulice Bana Jelačića, kreće se ulicom Bana Jelačića, ovdje do trga doktora Franje Tuđmana, kroz gradsko korzo, do, znači, Strossmayerovog Perivoja, gdje skupine odlaze u Perivoj, kako na okripu, tako na one nastupe koji slijede iza svečane povorke. Ali isto tako zanimljivo je vidjeti i kroz Pavićevu ulicu kada nastavljaju konjanici i sve te silne kočije prema državnoj ergeli. Upravo tako, evo moramo isto napomenuti da svake godine također vrijedni divljanja su naše zaprege, kočije, jahači.